Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sveučilišnu Hrvatsku. Nakon vijesti sa naših sveučilišta razgovaramo sa još jednim od naših rektora. Sveučilište u Splitu već dulje vrijeme daje svekoliku pomoć svojim studentima s invaliditetom. O kvaliteti nastave na Sveučilištu u Dubrovniku govore sami studenti. Obilježena 100. obljetnica postojanja i rada Muzičke akademije Sveučilišta u Zagrebu. Na Fakultetu kemijskog inženjerstva i tehnologije Sveučilišta u Zagrebu provodi se veliki međunarodni projekt koji okuplja 12 partnera iz cijele Europe. Na samom početku pandemije rektor Sveučilišta u Zagrebu, profesor dr. Znanosti Damir Boras, donio je odluku o imenovanju kriznog stožera za praćenje širenja bolesti i davanja preporuka upravi sveučilišta. Predstavljamo vam Fakultet hrvatskih studija. Gost intervjua tjedna je rektor Hrvatsko-katoličkog sveučilišta profesor dr. Željko Tanjić. Svake godine sve više osoba sa invaliditetom upisuje naša sveučilišta. A da bi mogli normalno studirati, sveučilišta im pomažu kroz urede za studente sa invaliditetom, pa tako i sveučilište u Splitu. U Republici Hrvatskoj, pa tako i na sveučilištu u Splitu, iz godine u godinu obrazuje se sve više studenata s invaliditetom. To je zasigurno rezultat sve veće osviještenosti samih osoba s invaliditetom o svojim pravima i mogućnostima, ali i snažnog razvoja sustava potpore studentima s invaliditetom u visokom obrazovanju u našoj zemlji. Ured za studente s invaliditetom na Sveučilištu u Splitu počeo je s radom 2015. godine. Ured surađuje sa svim relevantnim službama, a posebice s područnim uredom pravobraniteljice za osobe s invaliditetom. Pa evo mogu reći da je područni ured pravobraniteljice za osobe s invaliditetom u Splitu već od početka rada 2019. godine započeo suradnju sa uredom za studente s invaliditetom pri sveučilištu u Splitu. Tako da smo zapravo do sada imali niz suradnji i po pitanju nekakvih konkretnih pritužbi studenata s invaliditetom, a isto tako kroz angažman u raznim javnim istupima, zatim nekolicina konferencija koja je organizirana i na razini grada. A isto tako moram reći da je tema studenata s invaliditetom jedna zapravo od prioriteta inače rada Ureda pravobranitelja za osobe s invaliditetom i tome smo zapravo toj temi posvetili i prošlogodišnji i ovogodišnji Međunarodni dan osoba s invaliditetom. O potpori sveučilišta studentima s invaliditetom te udruga koje se bave tom problematikom najbolje svjedoče sami studenti. Jedan od projekata je i onaj udruge Zamisli, koja provodi projekt prilagodbe literature za slijepe i slabovidne studente. Na drugoj godini studija, znači 2015. je mene Ivan nazva kao u ime sveučilišta u Splitu da su oni partneri projekta udruge Zamisli o prilagodbu literature slijepim i slabovidnim studentima i kao da mi oni mogu pomoći oko literature i prilagodbe i svega toga. I ja sam tu ostala stvarno iznenađena i onda sam jednostavno išla na stranice fakulteta, našla tezarije, odnosno opise svojih predmeta i vidjela obveznu literaturu i ispunila tablicu i poslala udruzi Zamisli i oni su mi doslovno vratili literaturu u onom formatu u kojem sam jatila, odnosno bio to PDF, Word, bilo koji font. Stipo Margić, student četvrte godine specijalističkog diplomskog stručnog studija primijenjeno računarstvo, ujedno i predsjednik udruge Liberato, koju je osnovao kako bi iskoristio svoje programsko znanje koje bi poslužilo pojedincima u svrhu olakšavanja bržeg i jednostavnijeg kretanja. I mogu reći ako 2 godine rada, pošto neki dan bio rođan do druge, da je super. I zadovoljstvo korisnice i potpora koja je najveća sveučilišta u Splitu. Voditelj Ureda za studente s invaliditetom sveučilišta u Splitu za kraj poručuje. Ured za studente s invaliditetom sveučilišta u Splitu osnovan je s ciljem koordinacije pružanja pomoći i podrške studentima s invaliditetom koja se zasniva na radu povjerenika na samim sastavnicama koji su prva brana i prva zapravo instanca na koju se student s invaliditetom javi na bročnoj sastavnici.
zajednici, a OREP je tu da pomogne da eventualno uskoči ako se pojave neki prijepori i da koordinira sve te pozitivne procese koji se događaju na našim sastavnicama. Naravno da je pandemija promijenila sve, pa je promijenila i rad i ureda, rad fakulteta. Sveučilište u Dubrovniku je jedno od naših mlađih sveučilišta, a svake godine privlači sve veći broj studenata. No, ne samo zbog ljepote grada Dubrovnika, već i zbog kvalitete svojih studijskih programa. Moja iskustva sa fakultetom su pozitivna, profesori su kompetentni u području kojim se bave. Mi njima nismo broj, nego znaju nas po imenu i prezimenu. Unatoč svim stereotipima, obrojevima, matematici, računanjima, mislim da je ekonomija zaista puno više od toga. Sva stečena znanja mogu se primijeniti u praksi kroz laboratorijske vježbe, kroz izradu raznoraznih mrežnih stranica, kroz izradu mobilnih aplikacija. Ja bih svim studentima koje zanima kulturna baština i umjetnosti, koji imaju prema tome ljubavi, koji misle da će imati dovoljno strpljenja za ovo, preporučila ovaj fakultet. Jer me zanimalo to povezivanje humanističkog, onda prirodoslovnog i umjetničkog područja. Jer me zanima umjetnost i svidjela mi se kombinacija praktičnog rada i teorije. Imamo dosta izbornih predmeta i svatko se može usmjeriti prema onome što ga zapravo zanima. Radio sam se voljela od, čini mi se, prvog tjedna dolaska na ovaj fakultet. Prvi put kad sam ušla, nekako je bila zabavna mlada ekipa. Od ranih generacija čula sam kako je studij sestrinstva u Dubrovniku dosta dobar, da su profesori pristupačni, ljubazni i samim upisivanjem ovog studija shvatila sam da je to zapravo tako. Samo to osnivanje studija povijesti u Dubrovniku me dosta zaintrigiralo da to ovdje upišem, i ono što je najkarakterističnije za ovaj studij, po čemu se on razlikuje u odnosu na ostale studije u Hrvatskoj, a to je manje više rad na povijesnim izvorima. U tome nam naravno pomažu i naši profesori. Svečanom sjednicom Vijeća Muzičke akademije Sveučilišta u Zagrebu obilježena je 100. obljetnica akademije, a tijekom cijele akademske godine obilježit će još nizom značajnih koncerata. Akademija je počela djelovati pod okriljem Hrvatskog glazbenog zavoda kao visoka škola 1921. godine, a sastavnicom Sveučilišta u Zagrebu postala je 1979. godine. Mi ne znamo točno datum našeg rođenja, to jest 1921. godina, akademska godina koja je tada započela, pa mi onda naš rođendan smo obilježavamo tijekom cijele akademske godine, odnosno tijekom cijele koncertne sezone koji se podudaraju. Mi tim velikim našim projektima, koncertnima, umjetničkim projektima, naravno predstavljamo rezultate naših obrazovnih procesa. Što mi to ovdje radimo, to onda prezentiramo publici. Tu jako mnogo surađujemo i sa drugim umjetničkim akademijama, dakle posebno Sveučilišta u Zagrebu, cijelo umjetničko područje već tradicionalno godinama priređuje jedan veliki godišnji zajednički projekt Združenog umjetničkog područja. To je ove godine bila premijera opere Životinjska farma Igora Kuljerića. Osiguranjem kontinuiteta razvoja glazbene umjetnosti, Muzička akademija stvara umjetničku i intelektualnu elitu mladih glazbenika i stručnjaka koja će svojim javnim djelovanjem utjecati na razvoj cjelokupne umjetnosti i kulture. Mislim da ugled akademije je jedan od rijetkih koje sveučilišne sastavnice imaju i da akademija ide dobrim putem, u dobrom smjeru i predstavlja koljevku zapravo glazbenog edukativnog razvoja, i svi umjetnici, svi glazbenici u povijesti hrvatske glazbe i umjetnosti uglavnom najvećim dijelom su proizašli kao studenti ove akademije. Želim još puno, puno godina, uspješnih godina ovoj akademiji i čestitam svima onima koji su
dio te akademije i zahvaljujem naravno svima onima koji su doveli do toga da ova akademija predstavlja to što je, meku jednog umjetničkog, edukativnog i kulturnog centra u gradu Zagrebu, u Republici Hrvatskoj, ali i u cijeloj Europi. Porazgovarali smo i s orguljašem Krešimirom Klarićem, jednim od dobitnika ovogodišnje dekanove nagrade. Orgulje su poziv. Poziv, to je ono, od ranog djetinjstva negdje je već nastala ta fascinacija ne samo zvukom orgulja, već i izgledom instrumenta, je impozantan je za vidjeti, ali naravno i zvuk i sve te moguće kombinacije, boja, zvukova koje ovaj instrument može proizvoditi, evo, to, tako me privuklo. A za kraj razgovora Krešimir Klarić odsvirao nam je i vlastitu kompoziciju. Obilježavanjem ove akademske godine Muzička akademija ulazi u drugo stoljeće postojanja. Brojni međunarodno priznati umjetnici, znanstvenici i pedagozi studirali su i radili na Muzičkoj akademiji Sveučilišta u Zagrebu, te su svojim djelovanjem u domovini i svijetu pronosili i potvrđivali ugled kao i visoku razinu izvrsnosti našega glazbenog obrazovanja. Neki od njih su Radovan Blatković, Ivan Repušić, Ljiljana Molnar-Talajić, Nikša Bareza, Martina Filjak, ali i Arsen Dedić, Tereza Kesovija, Ivo Josipović. Fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije Sveučilišta u Zagrebu u svojim velikim i međunarodnim projektima ima za suradnike i poslovne subjekte, pa tako rezultatima svojih istraživanja daje doprinos razvoju gospodarstva. Primjena enzima u industrijskim procesima sve je važnija za postizanje ciljeva održivosti EU-a i jačanje bioekonomije zamjenom one temeljene na naftnim prerađevinama. Kako bi se potaknulo enzimsko inženjerstvo, na Fakultetu kemijskog inženjerstva i tehnologije provodi se projekt Radicals. Kroz interdisciplinarni i međusektorski konzorcij, cilj je stvoriti brže, svestranije i pristupačnije alate za otkrivanje enzima za ekološki prihvatljivije i zdravije potrošačke proizvode. Radi se o projektu koji zapravo okuplja 12 partnera iz Europe, dakle i van Europske unije, zapravo sad Velike Britanije i još Švicarske, na primjer. Kombinira sveučilišta, institute i industrijske partnere, a industrijski partneri su zapravo ti koji nam na neki način diktiraju ono što ćemo razvijati, kako bi u konačnici to rezultiralo novim procesima na nivou Europe, i to od kakvim procesima, procesima koji će pomoći tranziciji društva iz onog ovisnog o neobnovljivim izvorima energije prema onim koji su obnovljivi. Ovim projektom kroz 4 godine nastoje se razviti softverska rješenja temeljena na strojnom učenju, kapsule na bazi bioloških uvjeta za zaštitu enzima, ali i smanjiti prosječno vrijeme za otkrivanje i evoluciju enzima, te njima zamijeniti kemijske sinteze temeljene na nafti, smanjujući pritom negativan utjecaj na okoliš. Općenito radi se o sustavima koji spuštaju zapravo biokatalizu na nivo produkata sa nižom cijenom, jer ono što je danas poznato, biokataliza ima nezamjenjivu ulogu u procesima u farmaceutskoj industriji radi svojih poznatih svojstava i antioselektivnosti, po tom pitanju su vrlo učinkoviti. A što se tiče ovih sadašnjih procesa, tu je ipak naglasak da se snizi cijena njihovog dobivanja, dakle dobivanja biokatalizatora, kako bi oni bili široko dostupni i u tim proizvodnjama sa produktima niže cijene. Uz profesore na projektu rade i dva doktoranda koji su zaduženi za evaluaciju i testiranje katalizatora, koristeći se novim metodama koje skraćuju put od otkrića biokatalizatora do njegove industrijske primjene. U biti ovdje konkretno određujemo vrstu inhibicije, znači neke produkti, recimo reakcije, možda inhibiraju, odnosno usporavaju kemijsku reakciju, i mi želimo odrediti koja je vrsta te inhibicije. Koliko to otprilike traje? Pa ovaj za ovaj eksperiment mi je od pripreme do kraja eksperimenta će mi cijelo radno vrijeme. Trenutno analiziram rezultate ispitivanja. Pa ovisi o metodi analize, odnosno svaka je različito traje, a onda sad traje da se da uređaj analizira uzorak, a onda analiza rezultata je relativno brza. Planirane aktivnosti provodit će se unutar 4 godine, za što je osigurano 6 milijuna eura.
Medicinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu dao je veliki doprinos u osnivanju i vođenju kriznog stožera vezano za sprječavanje širenja pandemije na sastanicama Sveučilišta u Zagrebu. U trenutku najveće zdravstvene krize 21. stoljeća koja je zahvatila cijeli svijet, neupitan je ključni doprinos medicinske struke u suočavanju s pandemijom COVID-19. Medicinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu od samih početaka aktivno se uključio u borbu protiv epidemije provođenjem konkretnih mjera, ali i osnivanjem kriznog stožera sveučilišta 11. ožujka. I mi smo ubrzo u biti osnovali, napravili, organizirali u stvari jednu sjednicu na Medicinskom fakultetu gdje smo pozvali sve predstavnike sa sveučilišta, dekane, prodekane, rektore, prorektore, da bi upoznali sveučilišnu zajednicu sa onim što se sprema, da na neki način pojasnimo sve što se događa. Stožer je već tada počeo raditi na tumačenju i provođenju preporuka i mjera stožera i preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Nacionalni stožer je već, mi smo već zapravo počeli sa radom upravo u vrijeme kad se osnivao i nacionalni stožer i osnovno je bilo zaustaviti epidemiju, prebaciti tada u tam samom početku nastavu na nastavu u daljinu. Već početkom ožujka prošle godine sveučilišni krizni stožer zajedno s Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo je u Školi narodnog zdravlja Andrija Štampar započeo s cijepljenjem studenata. U početku su se cijepili studenti biomedicinskog područja, a poslije ljeta i studenti svih ostalih sastavnica. Stožer je provodio i niz promotivnih akcija, poput one cijepljenje sve u 16. Imamo nešto malo manje od 47% mladih u dobi od 20 do 24 godine koji su primili barem jednu dozu cjepiva, odnosno nešto malo manje od 45% mladih od 20 do 24 godine za koji su u potpunosti cijepljeni, to znači da su dobili dvije doze. Nemam još podataka koliko je mladih u toj dobi cijepljeno i trećom dozom. Tako da mislim da tu ima prostora za još poboljšanje. Prve mjere i preporuke koje su donesene sveučilišni krizni stožer širio je na sve sastavnice sveučilišta, a te su mjere preuzimali u Ministarstvu znanosti i obrazovanja te ih primjenjivali na srednje i osnovne škole. Podsjećam kako su u biti baš naši profesori uveli te prve dijagnostičke procedure, dakle na našim klinikama, da je recimo profesorica Jasmina Vraneš, pročelnica katedre za mikrobiologiju, napravila onaj, recimo mogu reći, revolucionarni iskorak kad je uvela drive-in metodu uzimanja uzoraka i kontrolu onda kontakata na taj način i širenja epidemije, i u biti tu tehnologiju su onda naši nastavnici proširili širom Hrvatske. Od samog liječenja bolesnika do dijagnosticiranja bolesti i kontroliranja kontakata, Medicinski fakultet je pridonio suzbijanju pandemije i uručivanjem prostora Škole narodnog zdravlja Andrija Štampar za nastavu, ali i za sve ostale aktivnosti za kontrolu pandemije. Fakultet hrvatskih studija najmlađa je sastavnica Sveučilišta u Zagrebu koja svojim novim studijskim programima želi privući studente iz cijele Hrvatske i svijeta. Bok svima, ovo je znanstveno-učilišni kampus Borongaj. Na kampusu trenutno djeluju Fakultet hrvatskih studija, Fakultet prometnih znanosti i Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet. Kampus također ima svoju vlastitu liniju i menzu. Mi sada idemo prema centralnoj zgradi Fakulteta hrvatskih studija. Fakultet hrvatskih studija djeluje od 1992. godine. A na njemu možete studirati komunikologiju, sociologiju, kroatologiju, povijest, psihologiju, filozofiju i kulturu, demografiju i hrvatsko iseljeništvo, a od jeseni odgojno-obrazovne znanosti pedagogiju. U zgradi smo knjižnice gdje se nalazi odsjek odgojno-obrazovnih znanosti i pedagogije. Sam studij je koncepcijski i sadržajno jedinstven u Republici Hrvatskoj, tako i na Sveučilištu u Zagrebu. Dobar dan. Vidimo da su zauzeti, idemo u knjižnicu.
sada se nalazimo u knjižnici koja ima oko 30.000 knjiga različitih sadržaja. Imamo i računala koja nam pomažu u analizi i proučavanju sadržaja bitnih za naše studije. I nalazimo se u dvorani Zagreb. Ovo je najveća dvorana na našem fakultetu i u njoj se održava većina nastave obaveznih kolegija. Dobar dan. Dobar dan, studentice. Mi smo vas došli pitati zašto je dobro upisati Fakultet hrvatskih studija? Na Fakultetu hrvatskih studija imamo jako dobro, kvalitetno, znanstveno-nastavno osoblje. Imamo jako dobre studijske programe, jednopredmetne studije, dvopredmetne studije koji su evo posebno primamljivi današnjim studentima jer nude tu jednu širu perspektivu spoznaje, ali isto tako i budućega zapošljavanja. Zato će mi biti drago da nam se pridruži što veći broj budućih studenta. Imamo nekoliko studija koji predstavljaju novinu na Zagrebačkom sveučilištu. Među njima je studij demografije hrvatskog iseljeništva i to je problematika koja će sasvim sigurno postati ključna problematika europske i hrvatske sadašnjosti i budućnosti. Studij demografije upisala sam slučajno, međutim ispala je to jedna od boljih slučajnosti u mom životu. Kao osoba čija rodbina se nalazi u inozemstvu, cilj mi je hrvatske iseljenike vratiti nazad u domovinu. Motivacija za upis ovog studija prvenstveno mi je bila želja za promjenama, zato što većina mojih vršnjaka uvelike razmišlja o odlasku iz Hrvatske, a ja ne želim otići i želim raditi na tome da ostane što više onih, čak i koji su primorani otići, a ne želite. Mislim da će mi ovaj studij pružiti adekvatna znanja za ostvarenje tog cilja. Demografiju je dobro upisati jer nudi inovativan pogled na demografska zbivanja i svježe ideje rješavanja problema. Također, nudi i veće šanse zapošljavanja u struci. Jedno od mjesta u kojima bi mogli raditi je svakako diplomacija, odnosno Ministarstvo vanjskih poslova, zbog brojnih znanja o hrvatskim iseljenicima i hrvatskim autohtonim manjinskim zajednicama u okolnim zemljama. Isto tako u kreiranju bilo kakvih razvojnih strategija i planova, budući da danas jako dobro znamo da je upravo stanovništvo najvažniji resurs svakoga prostora. Nalazimo se u menzi gdje studenti provode pauze između predavanja. A naši studenti upisuju jednopredmetne i dvopredmetne programe, a vaš studij odgojno-obrazovnih znanosti možete kombinirati sa svim dvopredmetnim programima, znači svima osim psihologije. Veselimo se vašim prijavama i nadam se da se vidimo na jesen. Poštovani gledatelji, u današnjoj emisiji razgovaramo sa rektorom Hrvatskog katoličkog sveučilišta, profesorom doktorom Željkom Tanjićem. Rektore, dobrodošli u emisiju Sveučilišna Hrvatska. Hvala lijepa, dobar dan vama i gledateljima. Katoličko sveučilište je jedno od javnih sveučilišta ili ne? Ne. Hrvatsko katoličko sveučilište je jedno od privatnih sveučilišta u Republici Hrvatskoj, premda je osnivač Zagrebačka nadbiskupija katolička crkva. Jer znamo da po hrvatskim zakonima javna sveučilišta osniva Hrvatski sabor, a drugi su osnivači stavljeni u domeni privatnoga. Iako, kažem, naravno i na temelju međunarodnih ugovora, crkva ima jedno svoje posebno mjesto u hrvatskom društvu, ali zakonodavac je za sada to riješio da smo privatno sveučilište, opet s jednom posebnošću, jer upravo na temelju tih ugovora i na temelju sporazuma između Vlade Republike Hrvatske i Zagrebačke biskupije, naše sveučilište se dijelom i financira iz državnog proračuna i naši su nastavnici, djelatnici, studenti u tom dijelu izjednačeni zapravo javnim sveučilištem. Zapravo znači surađujemo. No evo, prošle godine ste proslavili 15 godina svoga postojanja, ali kad gledamo malo kroz povijest, zapravo evo, crkva katolička osnivala i osniva i dan danas sveučilišta katolička diljem svijeta, pa evo tako je nastalo i naše. Da, pa rekao bih zapravo da su sveučilišta mnoga i zapravo počeci sami sveučilišta zapravo iznjedrena iz srca crkve. Tako je postoji jedan dokument Papa Ivana Pavla II. Koji upravo je tako i naslovljen i govori o sveučilištima iz srca crkve. Jedno od najstarijih sveučilišta u Europi koje i danas
na neki način u toj katoličkoj tradiciji, ono u Belgiji. U Europi je najpoznatije katoličko sveučilište Presvetog srca u Milanu, Sacro Cuore, kojem pripada i Poliklinika Gemelli, medicinski fakultet u Rimu, kojem se i papa liječi sa svojih 5 kampusa i 40.000 studenata. Tu su naravno katolička sveučilišta u Francuskoj, u Španjolskoj, mnogo od njih poznata, to je kad govorimo o Europi. Onda u srednjoj Europi Budimpešta, Poljska, Slovačka i u Njemačkoj postoji katoličko sveučilište, a u svijetu na poseban način su poznata katolička sveučilišta u Sjedinjenim Američkim Državama, Južnoj Americi i zanimljivo u Aziji. Ne znači da moraju biti većinom katolici. Evo, papinsko katoličko sveučilište u Čileu spada među 300-400 najboljih. Tu su i druga sveučilišta. Vi ste rektor od prvoga dana, znači prvo privremeni, pa sada ću u drugom mandatu izabrani kao rektor. Da li imate ograničenja i vi ili ćete moći zapravo, treći mandat? Da, prvi rektor je bio privremeni naš sadašnji pomoćni biskup, monsignor Ivan Šaško, i on je zapravo udario sa svojim suradnicima temelje sveučilišta nakon odluke kardinala Josipa Bozanića da se naše sveučilište osnuje. Naravno, ta privremenost je trajala jedno vrijeme jer je trebalo posložiti uistinu sve okvire zakonodavne, institucionalne, nastavne, znanstvene, infrastrukturne za pokretanje sveučilišta. Tako da sam ja u jednom razdoblju od 2011. do 2016. bio privremeni rektor, tada je prvi mandat i drugi mandat. I po našem statutu, kao i kod statuta javnih sveučilišta, zapravo mandat rektora traje od 2 puta po 4 godine. Do sada, vjerojatno, uz mnoge izazove nije bilo lako, ali ipak već imate dosta odjela na vašem sveučilištu i studenata. Pa evo, kako trenutno? Ste zadovoljni? Pa, s obzirom, ja bih rekao, na sve okolnosti koje se nalazimo u Hrvatskoj, izazov i demokratski promjena, znamo da se i javna sveučilišta razvijaju, da su novi studijski programi, ja bih rekao da mi imamo jedan polagan ili konstantni rast, i mi nismo toliko orijentirani da brzo rastemo, nego da rastemo kvalitetno i planirano sa potrebama, ali i sa onim što smo zacrtali u svojoj strategiji i što vidimo naravno da je potrebno i u našem okruženju. Mi smo u ovom trenutku, imamo oko 1300 studenta, mi smo malo sveučilište u usporedbi s nekim fakultetima, čak smo manji od njih. Ali kad smo krenuli, ja bih rekao, kad smo mi krenuli prva godina nastave 40 studenata, bilo je negdje oko 17 zaposlenih, a sada smo mi na 1300 studenta, skoro 170 zaposlenih, od nekih su naravno i u kumulativnom radnom odnosu, do 6 odjela, među kojima je i medicinski fakultet, tu su odjel za komunikologiju, za sociologiju, povijest, psihologiju i sestrinstvo. I 2 doktorska studija iz povijesti sociologije, na što smo isto tako ponosni, na kojima imamo isto jedan dobar broj studenta. Da li tu postoje velike razlike između javnih sveučilišta i vašeg, odnosno koja je misija recimo katoličkog sveučilišta? Pa ja kažem, naše sveučilište u Hrvatskoj doprinos pluralizaciji sustava visokog obrazovanja. To je nekako moja teza koju ja volim podijeliti s drugima, jer kažem, mi krećemo iz početka i onda možemo u manjim grupama postaviti rad sa studentima na jedan drugačiji način. Ono što je temeljno poslanje katoličkih sveučilišta, mnogi odmah meni dođu i kažu, aha, vi odgajate za buduće svećenike. Ne, kažemo, to se radi na Teološkom fakultetu, kod nas na katoličkim sveučilištima i drugdje su drugi studijski programi. Ali ono što je u fokusu, pored znanja, nastave, koje su naravno bit samog sveučilišta, je i ono što možda na nekim sveučilištima nije u fokusu, to je odgoj. Ja bih rekao ono klasično uz obrazovanje odgoj, ali tu ispričavam se, sigurno ističete pojedine vrijednosti ovoga, specifične za... Da, to je ono što je, ja bih rekao, nekako iz one katoličke tradicije, to je odgoj cjelovite osobe. Mi studente ne dijelimo po tim nikakvim kategorijama, ali ono što im nudimo je da oni znaju gdje su došli, s druge strane da oni su u manjim grupama, da nastavnici znaju njihova imena. Ali odgoj bi morao biti temelj svakog obrazovanja. Tako, trebao bi, ali kažem, evo, nekako mi se tome, ako me pitate, tome posvećujemo. Naravno, ono što je sigurno i specifičnost katoličkog sveučilišta, mi imamo snažnu ulogu, recimo, našeg sveučilišnog kapelana, imamo pored Centra za psihološku pomoć, imamo, znači, i našu sveučilišnu kapelaniju koja je tu, stoji na raspolaganju za duhovnost, za
razgovore, za organiziranje različitih aktivnosti, onih vannastavnih koji postoje druge, ali evo rekao bih u toj nekoj specifičnosti katoličkih sveučilišta gdje njegujemo i taj identitet i njegujemo određene vrijednosti i njih dovodimo u suodnos evo i sa znanstvenim i sa nastavnim radom kao i na svim drugim sveučilištima. Na kraju, evo za kraj, brzo nam je vrijeme isteklo, možda evo viziju vašu, kako vidite razvoj vašeg sveučilišta u budućnosti? Pa ja ga vidim u suradnji sa svim drugim sveučilištima u Republici Hrvatskoj s kojima imamo izvrsnu suradnju. Vidim ga u razvoju u svim područjima znanosti. Naravno, ne moramo imati sve fakultete i ne trebamo imati sve fakultete ili odjele kao i drugi, ali u svakom području znanosti biti prisutni, dati jedan doprinos kroz male grupe i kroz jedne specifične programe, evo upravo što sam rekao, razvoju onda cjelokupnog visokoškolskog obrazovanja u Republici Hrvatskoj. Rektore, hvala vam na sudjelovanju u emisiji. Molim, hvala vama na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pažnji. Gledajte nas i sljedeći puta, a do tada srdačan pozdrav.